16.55. jun 2024. godine. Postavlja se pitanje da li je mogući napredak svijesti. Malo da nije mogući. Jer na sve utječe astrologija, aspekt stalno utječe na čovjeka. Imamo situaciju da imamo sad bolje društvo, bolje sisteme, na primjer demokratija. Imamo sada to zapadni stil života i tako dalje. Najbolji po naturalistima, najbolji način života jeste na zapadu, po demokratijom, znači Amerika, Velika Britanija, ti sistemi vladanja, ti sistemi, znači društvene uređenosti su najbolji. Neki ne Rusije i tako dalje, već znači čisto zapadnjačko, po naturalističkom, znači shvatanje, to je najbolje. Ako prihvatimo, znači da je to tako, možemo zaključiti da je tehnologija omogućila komfor, te danas narod, dosta naroda, iako, na primjer, živi s malo primanja, zahvaljujući tehnologiji, može se omogućiti komfor. Ako nekog tišti, na primjer, zašto nema kuću, on može da iznajmi skupi stan, može da bude zadovoljan ako kupi na rate neki dobar telefon, Samsung, nebitno, i ima neki način, siromašni narod pronalazi utjehu u tehnologiji. Može iznajmiti PlayStation, može ovo, može ono, vrijeme prođe i onda je zadovoljan sa tim. Znači, što se tiče napretka svijesti, normalno nemoguće, jer uvijek astrologija, to jest aspekti, tranziti oblikuju ljudska društva, to je pokazao Richard Tarnas u svojoj knjizi. Moguće, znači, nova varijanta svijesti, a što se, napredak svijesti, da, u klasičnom smislu, znači, nije moguće, ali što se tiče, ako malo promijenimo puni smisao tog termina napredak, možemo doći do sljedećeg, možemo zaključiti da je, na primjer, napredak pojedinca moguć preko korištenja emotivni fokus tehnike i hipnoze koju je pisao beogradski psiholog Zoran Pavlović. A što se tiče napretka svijesti svih ljudi generalno na planeti, to jest u konkavnoj sferi, to ne znam odgovor na to pitanje. Smatram za sada da je to nemoguće i da može doći do određenih varijanti rasta svijesti, u smislu da ljudi budu moralniji i tako dalje, ali to je sve, znači, posljedice upravo komfornog života i tehnologije. Jer danas svaka šuša, tako reći, može, znači, da vozi BMW ako se i malo potrudi. Tako da, znači, u pojedinačnom smislu moguće, znači, napredak svijesti što se tiče, dakle, psihološkog napredovanja i i osvježavanja, pod navodnicima, emocija u ličnom životu. To je, znači, moguće preko tehnike emotivni fokus, što je pisao Zoran Pavlović iz Beograda, i svakom čast. Također, razne tehnike još postoje, znači, za psihološki rast, koje nisu nama poznate. Nama se u javnosti naturaju tako neki psihološki savjeti i neke psihološke, znači, knjige i šta znam, i ponude neki psihijatri koji nisu dovoljno kvalitetni da možemo reći da oni mogu pomoći. Iako obično, znači, psihijatra i psihologija može unaprijediti čovjeku život, da njegov, znači, nivo svijesti na ličnom planu porasti. Ali što se tiče prave pomoći, smatram da je to, da se moraju, znači, koristiti kako alternativne, tako i ove normalne, uobičajene tehnike za čišćenje emocije. Jer emocije je najveći problem u stvari napretku svijesti i, znači, taj balans racio, emocije, racionalno, emocionalno, to kad se čovjeku uravnoteži, onda je moguć, znači, napredak i svijesti i bilo čega. Svjesnog života i tako dalje, i svjesnog postupanja, i šta god potpada pod taj pojam kao svjesno napredno stanje i napredna svijest. Dobro, znači, riješili smo to što se tiče, znači, pojedinačnog čovjeka. Što se tiče, znači, svih ljudi ili naroda, nacija, napredak je naravno moguć na različitim načinima, ali smatram da u suštinskom smislu i nije moguć baš potpuno napredak, jer svaki čovjek je pod utjecajem tih svojih mušica koje su, znači, astrološke prirode, tako da je moguć, znači, do određenog stepena vjerojatno neki napredak, ali potpun napredak u suštinski stava sam da nije moguć. Ali dobro. Dobro, to je ono što sam htio da kažem ovom prilikom. Neću sada da razmatram napretke nacije. Neko kaže da je potrebno uključiti u društvo, pravoslavnu sabornost i tako dalje. Na primjer,
kod nas Srba je to zastupljeno, pa će onda srpska nacija napredovati. Znači, postoji mogućnost napredovanja nacije, postoji mogućnost napredovanja u stranci, u društvenoj organizaciji. Znači, svaka grupica veća grupa ljudi ima šansu za napredak u svijesti, u tom spoljašnjem smislu gledano. Ali suštinski, ovako malo kad posmatramo u konkavnu sferu, kad posmatramo astrološke utjecaje na čovjeka, mislim da nema, ne možemo mi stvoriti neki napredak, već možemo živjeti u skladu stvari s aspektima tih dalekih planeta, što je lijepo pisao Richard Tarnas, znači Uran, Saturn, Uran, Pluton, Neptun, Jupiter. Znači, ako se malo rukovodimo njima i slušamo te njihove aspekte i koristimo ih na najbolji mogući način, eto, to je u stvari taj napredak naš koji možemo postići, mislim, u svijesti i u praksi. Tako da ne bih još to da detaljišem o tim vrstama, znači pod navodnicima napretka svijesti. Dakle, ali što se tiče, znači, pojedinačnog čovjeka, zaista moguće je napredak preko različitih tehnika. Sad, koja je tehnika najbolja? Po meni, znači, taj emotivni fokus od Pavlovića, hipnotizera i terapeuta iz Beograda. Znači, smatram, stava sam da treba koristiti alternativne tehnike i uopšte tehnike, zavisi kako koja osoba, nekoj osobi će odgovarati pomoć. Uopšte, znači, obična ova posjeta psihijatru, a nekom neće, na primjer. Dobro, to je to za sada, dakle, evo ga. 17.01, srijeda, 5. jun 2024. godine, dan bez kiše. Toliko za sadašnje javljanje.